Kreativna radionica Radija Plus, nedjeljom u 9:30. Bog ljudi, evo i nas, došli smo malo rasteretiti našeg Denisa koji je jutros ovdje 7 sati i još više razveseliti ovaj program Radija Plus. Počinje još jedna dosta neobična kreativna radionica u kojoj se družimo sa učenicima drugoga razreda osnovne škole Ljudevita Gaja. Ovoga tjedna za temu smo izabrali vanzemaljce. Kako izgledaju vanzemaljci, što rade vanzemaljci, čim se bave, kako pričaju, kako razmišljaju i jesu li oni dobri ili loši prema nama zemljanima, saznaćete u narednih 15 minuta. A vi koji slušate možete nacrtati svoje viđenje vanzemaljaca, dakle maštu na volju, papir u ruke, isto tako i olovke i crtanje. Dok vi crtate, mi se selimo u drugi A razred i slušamo našeg prvog sugovornika. Dobar dan. Dobar dan. Kako si zoveš? Roko, Herceg. Što danas svi u tvom, evo sad u ovom trenutku, svi u tvom razredu crtaju? Vanzemaljce. Što je to vanzemaljac? Vanzemaljac je... su bića s drugog planeta. Kojeg drugog planeta? Pa na Marsu i... Kad smo već kod toga, što je to planet? Planet se nalazi u svemiru. Planet je nešto slično mikrovalnoj pečnici, ili tako? Nego? Slično kugli. Dakle, vanzemaljci žive na nekakvim planetu, recimo na Marsu, ili tako? Da. Kako se zovu vanzemaljci koji žive na Marsu? Marsovci. Jesi ti nazvat jednog Marsovca? Da. Kako izgleda tvoj Marsovac? To ono kao ona čokoladica Mars, to. Možeš ga jesti, to nije? Ne. Ima više nogu i više ruku. Više nogu i više ruku od čega? Od metar i pol ili? Od ljudi. A od ljudi? Koliko to on ima nogu? 4. Šta će mu četiri? To koliko konj? Jel se glasa kao? Ne. Ne. Kako se vanzemaljac glasa? Ne znam. Otprilike, šta misliš kako bi oni mogli pričati, kako to je jezik, kako bi zvuči, je li to nešto slično mađarskom? Ne. Nego? Ne znam. Dobro, zašto ima krila? Tako. Što vanzemaljci dišu? Kis... ne kis. Nego? Ovaj... Je li dišu ono što nama nekad izleti, kao golub i to? Ne. Ne. A je li znaš možda što piju, s čim se hrane oni? Jel se hrane ikad neki vanzemaljci s ljudima? Pa mislim da ne. Misliš da ne? Misliš da su dobri vanzemaljci? Pa, tak. I sam, nešto si mi rekao da si ti vidio vanzemaljca, ali tako? A, vidio sam ga na internetu. Stvarno, kako izgleda? Isto kao tvoj vanzemaljac ili? Ne. Nego? Pa sam se sjetio da nacrtam krila od zbog toga. A gdje si vidio? To neko stvarno vidio vanzemaljac ili to nešto onako zamišljeno kao nekakav film? Bio je neki vanzemaljac. I si se uplašio? Nisam bio na kompjuteru. E da, još jedno pitanje, gdje vanzemaljci žive? Oni žive sami u nekim špiljama ili imaju oni sve u neki gradovi? Imaju svoje tako grad, svoju planetu, pa... Tamo imaju gradovi? Da. Ok, hvala ti puno, Roko, bok. Ok. Evo, nakon ove pjesmice vraćamo se u drugi A razred osnovne škole Ljudevita Gaja, naše ovo tjedne domaćine. Samo dodajem kako sve radove koje su ovi klinci nacrtali možete vidjeti na www.radio-plus.hr. Bok. Bok. Kako ti zoveš? Leona. Kako se prezivaš, Leona? Luis? Špigl. Špigl, dobro. Leona, Luis, što ti danas crtaš? Isto kao i Roko vanzemaljac, ali tako? Da. Što si ti nacrtala? Ajde onako kratko nam objasni što rade ti vanzemaljci. Pa jedan gledaš te neka stvar, a drugi igraju tenis. A šta gleda? Neke stvari. Kakve stvari gleda? Šta je čokolada i šta je žvaka. A šta, oni su došli kod nas? Ne, nego su negdje pronašli kada su bile dolje. Kod nas? Da. I pronašli su čokoladu i šta misliš što će prije staviti u usta? Čokoladu ili žvaku? Čokoladu. Zašto? Ne znam, tako je osjećaj. A što bi ti prvo stavila, čokoladu ili žvaku? Žvaku. Zašto? Zato što je to volim žvake. A ne voliš čokoladu? Ne baš jako. Ja volim čokoladu. Ne voliš tako slatke neke stvari? Ne, više žvake. Više žvake, dobro. A ovi igraju tenis, kako su oni to naučili tenis? Vidjeli su od ovi... Od Federera, Rodgera ovog. Da. Stvarno? A gdje su vidjeli? Gdje su bili? Na Wimbledonu ili su bili tu kod nas u Zagrebu? Vidjeli su od gore sa letećeg tanjura. Što je leteći tanjur? To je nešto ti jedeš kao i stoji u zraku tanjur i ti onda jedeš istog letećeg tanjura? Te u zraku. Aha, to je skroz u zraku. Za što im koristi taj leteći tanjur? Za prijenos. Podataka? Aha, kao auto. Da. Kako to kao auto? Šta sjedneš u taj tanjur? Da. I on to odveze gore? Da. A kakvi su ovo panjevi tu po ome?
kao neke rupe koje budu. Rupe? U šta? U tom nekom njihovom prostoru? Da. A gdje žive vanzemaljci? Na primjer na Marsu. To zašto baš na Marsu? Jel žive na Mjesecu? Ne. Zašto ne žive na Mjesecu? Ne znam. Jel bi ti htjela živjeti na Mjesecu? Da. Kad bi ti živjela na Mjesecu, ti bi se isto zvala vanzemaljac? Da. Jel bi tamo napravila isto neki grad koji se zove Osijek? Ne. Ne, napravila bi neki drugi grad? Da. Kako bi se zvao evo, taj grad? Evo, na primjer, Zvijezda. Zvijezda bi se zvao grad. I kako bi rekla dobrodošli u Zvijezdu? Dobrodošli. Isto tako kao i kod nas. Aha, ti bi onda od hrvatskog jezika napravila vanzemaljski jezik. Da. Mudro. Da li si ti nekad vidjela vanzemaljce? Ne. Ali nešto si mi ispričala da neko drugi je u jako blizak tebi vidio vanzemaljce. Ko je to? Samo leteći tanjur, moj brat. Ti je vidio leteći tanjur? Mama je poludila zato što on nije oprao suđe, onda je bacila tanjur kroz dnevnu sobu i onda je vidio leteći tanjur ili? Ne, nego bio je u Baranji i išao je na žitna polja nešto slikati. I onda je vidio vanzemaljski tanjur. Koliko ti brat ima godina? 14. A je išao sam u Baranju ili s nekim drugim? Išao je sa bakom i sa djedom i sa mnom. A i ti jesi ti još se vidjela tanjur? Ne, nego mi je pokazao na fotoaparatu. I stvarno izgleda kao Tanja? Da. Nemoj zezat, koje boje? Ne znam, nekako ljubiča se, zato što je bio mrak. Bio je mrak i onda je on to uslikao, ne? Da. Jesu nešto svirali od ozgore ili pričali sam? Ne. Jel su vas oteli? Ne. Su oteli baku i djedu? Ne. Dobro, a kad bi ti mogla otet nekog, kog bi ti otela? Brata. Zašto? Zato što se je ružno ponaša prema meni. A možda on to tebe zezo? To nije. Bo, hvala ti puno. Bog. Bog. Kak se zoveš? Maja Šubavić. Dobro, što ti meni možeš reći o vanzemaljcima? Kakvi su to ljudi? Jesu to ljudi uopće? Ne, to su bića. To su neka bića čudna? Da. Kako izgledaju ta bića čudna jako? Koliko to očima ima to čudno biće? 7. Jel ima oči na rukama? Ne. A što bi još volio imati kao vanzemaljac? Ne znam. Ja bi recimo volio imati vanzemaljski auto, ti? Ne znam, vanzemaljski brod. Vanzemaljski brod? Misliš da vanzemaljci imaju more? Ne. Pa zašto će im onda brod? Misliš onaj svemirski brod? Da. Wow, kako izgleda taj vanzemaljski svemirski brod? Ko tanjur. Ko tanjur? Isto kao i ovaj, ali tanjur, jel možeš ti staviti u taj tanjur nešto? Ja bi recimo stavio u taj tanjur brdo špageta, ti? Pa, pizza. Iš, koliko bi dugo jeo onda? Puno. Ti si njega nacrtao kako on hvata neku muvu, jel tako? Ne, kako on igra tenis. Isto igra tenis? Da. Zašto baš tenis? Zašto si baš odabrao taj sport? Ne znam, tako mi je lakše nacrtao. A šta je ovo, jel se to neka krava okrenula iza leđa ili šta je to? Drvo. Nego? Drvo. Drvo na teniskom terenu? Da. Kao, zašto drvo na teniskom terenu? Ne znam. Pa zašto mora si zbog nečeg nacrtati? A šta je ovo crveno dole? To je nekakva rijeka crvena, crvene boje. Dole na terenu crveni pijesak. Aha, jel on igra to tenis kod nas ili na zemlji ili igra u gore, ne znam, vanzemaljcima? Tamo gdje žive vanzemaljci. A protiv koga igra? Sam protiv sebe? Protiv nekog vanzemaljca. I ko će pobijediti? Tvoj vanzemaljac koji si ti nacrtao ili onaj drugi? Moj. Kako se tvoj vanzemaljac zove? Fu se zove. Ne. Nego kako se zove? Pa ne znam, može se zvati možda Ma. Ma se zove? Da. Ma. A kako se protivnik zove? Ta. Da. Dobro. Ma ta. A zašto on ima 4 ruke, a samo jedan reket? Ne znam. Dobro, puno ti hvala. Bok. Bok. I evo ga, gotovi smo s još jednom kreativnom radionicom Radija Plus. Ako vas zanimaju kako izgledaju vanzemaljci, možete ih vidjeti na www.radio-plus.hr. Isto tako, tamo možete vidjeti sve radove iz svih dosadašnjih kreativnih radionica. Isto tako možete i poslušati ovu, ali sve ostale emisije kreativne radionice, ako ste možda nešto propustili. Do sljedeće nedjelje, lijep pozdrav od mene i ovotjednih domaćina, učenika 2. A razreda osnovne škole Ljudevita Gaja, a sada u programu Radija Plus, ponovo Denis. Bok!